Moja majka je savršena žena. Ona nikad ne ulazi u frizerski salon bez krivice, u svom novčaniku na leptirić. Niti kupuje sebi novu haljinu dok god mi pružamo ruke prema dućanskim policama. Moja majka je savršena žena, jer zna prepoznati prioritete. Otac prije kćeri, muž prije žene, djeca prije majke. Žuti i bijeli pilić, 2 ranjenika za slavu, paprike usred suše. Sve čeka i zavisi od ruke savršene žene. Da ga ona ne uprti na svoja leđa, ne nosa do svog tužnog groba, ovaj svijet bi se vjerovatno skotrljao na samo dno galaksije i raspolovio kao prezrela jabuka. Moja majka je savršena žena, sa savršenim podočnjacima i savršeno ispucalim rukama, čije brazde više ni glicerinska krema ne može da ispuni. Moja majka bi, moguće, bila svetica da nije rodila savršeno nesavršenu mene, a to je grijeh koji ne može da se oriba na koljenima niti spere krvavim znojem. Majkama je dozvoljeno da rađaju samo male Isuse. U suprotnom, svijet im podere halje i svakodnevno ih u psovkama siluje. Djevojka suncokret sjedi na podu dnevnog boravka, ukorijenjena u sada, i vrši fotosintezu. Ne zna se koliko dugo tako stoji ni koliko će ostati. Ne žuri joj se. Zajedno sa suncem gasi se. Žuto sklapa u samu sebe i čeka da je probudi svjetlost. Do današnjeg dana ne zna se grije li sunce nju ili ona njega. Nakon što mi uzeše djetinjstvo pod prkosnom ljubuškom likom, počeli su i Tamijanom kaditi rušeni dom, da ničeg moga u njem ne ostane. A ja sam noću, kriomicom, smelecima slijetala u svoju razžovanu bašću. Zarezivala sam istovremeno Mogranjovu glavu i svoju ruku i suznim očima dokazivala kako nama protiče jedna te ista krv. Riječ je slika svega onoga što okolo sebe vidimo i ne vidimo. Riječima se nekim divimo, a nekih se riječi opet stidimo. One su se nastanile u nama i one su pobjegle od nas. One imaju svoj miris i boju. One su nemušte ili imaju glas. Neka krhka riječ se penje veoma smjelo, zracima tankim i zlatim. Kao sićušna puzavica, ona se vješto propinje od posnog kamena do sunčanog grma i samog sunca. A neka se glavato i glasito šepuri do na vrh gunjišta, a znamo da njome je zauzet prostor, više ništa. Ali smo netom čuli neke nove riječi. Ali smo eto čuli takve nove riječi od kojih i kada su tiho rečene vaseljena ječi. Riječi o Božjem prstu u sunčanom krstu, o gradu što valja ga sazdati u nama,
o vinogradaru i njegovom vinogradu, o lozi plemenitoj i njenim vitim rozgama. Čuli smo riječi o žrecima i vječitim vijencima, o nekim uskim vratima pred našim trudnim nogama. Čuli o skrivenosti vinoj, onih u debelim togama, o logama krvi što ih istraga crna proliva, uz križ i kalež, uz palež i pseći lavež. Ima novih riječi o novim i oštrim mačima i čudnim štitima spasenija, za njina čtenija i bdjenija. Čuli smo dakle riječi što nam umiju nešto novo reći. Čuli smo, eto, sada neke nove riječi, kakve ranije još nikto govorio nije. Čuli smo riječi o hljebu nasušnom, da hljeba valja dati svakome koji ga treba. No, neka se od sada zna da nije sve u hljebu ovome. Neka se istina zna o hljebu inosušnome. Do nas stigle i kroz brenije. Ove riječi su stvorene za čista prenija. On govoraše glasom i glasnim i jasnim, da ništa ni ikoga i niti od koga da ne krije. Od takve riječi kroz usahlosti, kroz oholosti i lasti procvjetaće iz pustih mladica zeleni jeleni i mliječni. Ovako još nikto govorio ranije nije, da svaka riječ je na ranu rečena, da rane liječi. On tako toplo i meko govoraše, kao kad blagodetna proljetna kiša romoraše, u pusti kakvoj kroz mrak mrkli i gusti, na obali slanog mora kao u hramu, na cesti kao na Maslinovoj gori, kad nigdje još zlatne zrake, kad nigdje glasa, ni pijetlu navještenom, ni bilo kakvoj hori u kojoj bi od riječi da se uznemiri žiće, ustalasa masa. On slovom svojim gotkim, a ne mačem i kopljem, učini se i žeteocem i snopom. On slovom svojim krči pute i put otvori zori. Tako, još nikto ovdje na zemlji govorio nije. Govori on nam, dakle, i smjerno i vjerno. I silno govori on nekada, kao da fijuče bičem, s medom i pelin nam daje u svojoj čaši. Nikada nas nikto ne časti takvim pićem. Silno nekada govori kao da fijuče bičem. To nas on samo bićem riječi plaši. A kad se slovom svojim on ponekad nasmije, najtanjom zlatnom žicom iz tog osmijeha nekad nas miluje, a nekada bije. Ovako još nikto govorio nije. Govoreć tako, ja vam ne govorih sam od sebe ništa. To što vam glagoljah samo je moje tijelo i moja pišta. Ja rekoh vam riječi od drugog što je stekao.
Ja rekoh riječ tek onoga koji je kroz mene rekao. Čuli smo, eto, sada njegove riječi, kakve ne govoraše nikto prije, zato blago nama i zato jao nama.